Beogradu je ponovno oglašen znak zračne opasnosti. Prema posljednjim podacima iz talijanskih zračnih baza, saveznički avioni ponovno su poletjeli prema Srbiji. NATO je prije podne nastavio sa zračnim napadima na zračnu bazu Batajnicu u blizini Beograda, Pančevo te Zemun. Kako je javila nezavisna srbijanska televizijska postaja Studio B, nad Batajnicom kao i nad Pančevom u kojem se nalazi tvornica zrakoplova Utva, nadvija se dim, a u plamenu je i farmaceutska tvornica Galenika u Zemunu. NATO nije potvrdio nove napade, no svjedoci spominju učestala podahtavanja tla. Srpske snage gađale su jutro s granatama dva sela, Tropoje i Vučitol, nanijevši štete kućama, ali bez žrtava, dok su snage NATO bombardirale jugoslavenske ciljeve. Prema sadašnjim podacima, žrtve su izbjegnute jer je stanovništvo na vrijeme napustilo svoje domove i povuklo se u unutrašnjost zemlje. General štab vojske Jugoslavije priopćio da su istodobno početkom zračnih napada NATO snaga na Jugoslaviju šiptarski teroristi započeli opći napad protiv postrojbi vojske Jugoslavije i policijskih snaga na Kosovu. Vojska je priopćila da su ti napadi neutralizirani, te je upućen poziv dragovoljcima da se jave zapovjedništvima vojnih okruga i odsjeka, gdje su utemeljeni prihvatni centri. Zagreb, tak imam te rad. Da, tu sam završio školu primijenjenih umjetnosti kao mini slikar i ukupno sam živio, čini mi se, 7 godina prije nego kad sam otišao van, prvo u Švicarsku pa u Lichtenstein. Kad sam išao u školu i poslije kad sam radil kao pismoslikar na Trešnjevci u jednoj maloj radionici, stanoval sam u raznim dijelovima grada. Donja Dubrava, Donje Vrapče, Rudeš, Trešnjevački plac. Kao pismoslikar sam bil na zadatku na raznim mjestima, u raznim tvornicama po cijelom gradu. A kao pomoćni restaurator na izložbi Pavlina 1987. sam restaurirao gore na Zmajevcu. Jedan od kolega gore je bio akademski slikar i povjesničar umjetnosti Darvin Butković. Istog vremena se rado sjećam i Tite Dočića, s njime sam se jako dobro kužil, baš ono super tip, super frajer. Iz vremena pismoslikarstva najrađe se sjećam naravno Ivana Đurana, koji danas živi u Nizozemskoj, a s kojim sam završio školu primijenjenih umjetnosti. I naravno mojeg velikog frenda Vase Černoša, s kojim sam često bil u Starom Lapu i kod kojeg sam jako dugo stanoval, poprilično gratis. Druga su to vremena bila. Vaso je bil i onda, a vjerojatno je i danas još uvijek darker. Jako načitani darker. Ovo sam dakle snimal 1999. A tad sam već bil 10 godina izvan Hrvatske. Zagreb se tad već promijenil, ali kakav je danas, da, sorry, very sorry, to nije više onaj moj stari, dobri Zagreb, u kojeg se jako lako zaljubiti. U biti da, vjerojatno je ta konstatacija isto dio procesa starenja u meni, ali nekako mi se čini da se danas sve nekako mijenja na način da nestaje ljudskosti. Svugdje, na svakom ćošku, u svakom djeliću nestaje ljudskost čovjeka. To je veliki problem. Vraćajući se iz Hrvatske, iz Zagreba ili Čazme, rodnog mi sela Martinca kraj Čazme, uvijek sam nosio sa sobom video i audio te foto dokumentacije
vjerujući da ću jednog dana sve to trebati, da ću vam sve to moći pokazati i zbilja, došlo je vrijeme, ovo je pravi trenutak da vam pokažem sve to. Svaka mi čast, jel da? Zagrebačkim ulicama cesta mog života teče, njegova me radost blaži, njegova me rana peče. Zagreb te zove, dođi na ulice grada. Zagreb te zove, dođi u predgrađe. Zagreb te zove, razbi dosadu. Zagreb te zove, dođi na Zagrebov stadion. Zagreb je jedini grad, Zagreb je jedini grad, Zadnji put kad smo bili u Hrvatskoj, u Zagrebu, ove godine, dakle, pred 2 mjeseca otprilike, uopće nisam bio u starom dijelu Zagrebu. Šećući tako 1999. dalje ulicama grada Zagreba, naletih na informaciju da u Zagrebu izlaže Masahiro Fukuda. Paziti sad ovo, do toga je došlo zato jer sam ga baš ja upoznao sa hrvatskim veleposlanikom 2003. u Sofiji, a onda je on njemu nešto poklonil tam, pa ga je ovaj pozval da izlaže u Splitu, jer on potječe odande, i evo ga sad u Zagrebu. Ja nisam bil niti obaviješten, naravno, niti pozvan na izložbe. Logično. Stvari kao ova bilo je do sada uistinu dosta. Pomagal sam dosta kolegica i kolega, a onda sam bio direktno ili indirektno odgurnut u stranu. Pa evo, da vam par podataka kažem, mi se sad vozimo liftom, švedskim liftom firme Alimak, kojeg smatramo najboljim na svijetu. Njemci ga koriste gotovo na svim sličnim objektima. U Kelnu na katedrali imaju 2 ovakva, u Regensburgu imaju također ovakav lift. U Americi na Empire State Building koriste također Alimak, pa i mi onda koristimo lift Alimak. Mi 55 metara iznad zemlje. Tamo smo sagradili jednu čvrstu čeličnu platformu koja nam služi kao baza i oslonac skele koja se diže dalje do vrha, do 108 metara. Mi inače sada obavljamo radove obnavljanja i restauracije na visini od 80 metara pa do 108. No, tamo ne možemo stići sa ovim liftom pa nećemo sada ići na tu lokaciju, nego ćemo prošetati po platformi na 75 metara, odakle ćete vi moći snimiti Zagreb na sve strane. Ovo je interesantno, mi evo sad smo negdje na visini 65 metara i imate priliku biti blizu brojčanika satova koje smo preklanik obnovili. Originalni su bili od vremena Bolea, pred 100 godina istrulili, korozijom pojedeni, jer su bili od željeznog lima. Sad smo ih izlili od bronce, od brončanog lima, 5 mm su izliveni.
da nadate za Medvedgrad, no on je obnovljen sada i to značajno obnovljen, tako da evo čitavu konturu grada možete vrlo dobro vidjeti tamo. Ja? Mislim da je vrlo interesantna evo ova ograda, da je snimite gdje fali čitava ispuna ovih kamenih kvadrata sa uresima. Ovaj sjeverni toranj inače u puno lošijem stanju jer sada ga prvi put restauriramo nakon 100 godina što je sagrađen. A južni je toranj bio već 1938. restauriran. Inače katedrala ima ovakav izgled i ova dva tornja od 1900. godine. Da. Jer je nakon 1880. nakon velikog potresa bio urušen krov katedrale, raspuknuo se tada jedini južni toranj i onda je po nacrtima Bolej izveo ovakvu obnovu katedrale. Ona tek tada dobiva ovakav izgled i ovo kročelje, glavno zapadno kročelje. Inače, sam prvi temelj ove katedrale je veoma star, 900 godina. Od 1093. 94. kad je zasnovana Zagrebačka biskupija. Tada se i postavlja temelj ove crkve. Međutim, ona je kroz stoljeća više puta rušena i obnavljana. Tako da konačni svoj izgled kako je danas vidite, ona dobiva 1900. Čujte, možete vi misliti i reći kaj hoćete, ali ja točno znam da sam vam ovdje lifral jako zanimljive i dobre informacije, zanimljive stvarčice koje nikada ne bi mogli saznati da mene nema, da nisam vrijedno zapisival određene stvari, da nisam sastal određene krasne ljude i manje krasne.